Doći će Newsrooma je saborska zastupnica iz kluba Možemo, Ivana Kekin. Dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, vaš kolega Grmoja je imao prilično dugu preskonferenciju, iznosio dokaze protiv Fabrisa Peruška. Kako se vama čini sve ovo što ste danas mogli čuti? Pa mislim, to je, kao što je rekao i kolega Grbin i komentirala i kolegica Benčić već danas, te optužbe su ozbiljne i svakako je potrebno istražiti o čemu se tu radi, provjeriti te dokumente, papire koje danas pokazivaju, o njima govorio kolega Grmoja. No, to se, kako da kažem, naslanja se na ono na što se već dugo upozorava, a to je da je Plenković nakon Todorića stvorio još većeg Todorića, da tako kažem, i da mi imamo situaciju u državi u kojoj jedna osoba ima zaista nesrazmjerno veliku moć i drži u rukama najvažnije sektore kao što su prehrambeni sektor, kao što je energetski sektor, prometni sektor i tako dalje. I generalno i ova priča, vidjeti ćemo kakav će biti njen rasplet i što će se pokazati na koncu iz ovog današnjeg kraka. Ali generalno to je još samo jedna slika tog kroni siromašnog kapitalizma kakvog mi svi skupa živimo, gdje određeni poduzetnici bliski političkim elitama, odnosno bliski izabrani od te politike, iz zajedničkih resursa izvlače rente i privilegije na račun svih nas drugih. I mi to gledamo i ovo je samo još jedna priča koja ide tome u prilog. Ja ne mogu reći da je to danas bilo za mene izrazito šokantno ili nešto nezamislivo da se u Hrvatskoj... Ga je stvorio. Kako ga je Plenković stvorio? Pa mislim, znamo kako je došlo do rastakanja Agrokora, kako je došlo do Fortenove i na koje sve načine, kad se upozoravalo da se stvara sistemski rizik, se nije reagiralo. Pa na koncu konca, on je predsjednik vlade, on je taj koji bi trebao paziti na to da se takve stvari ne dogode. Šta je radila Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja? Kako smo došli do situacije da taj čovjek drži tako velik dio hrvatskog BDP-a? Ali ako smo slobodno tržište, što je tu sporno ako on uspjeva kupiti, ne znam, tvrtke u plinskom sektoru, sad u prehrambenom, u trgovačkom? Pa radi se upravo o tome da očito nismo slobodno tržište, nego smo slobodno tržište za one koji su bliski političkim moćnicima i koji su s njima u talu, da tako kažem, dok svi ostali koji bi zaista htjeli slobodno tržište, to ne mogu. I to nije slučaj samo u ovim sektorima. Tako funkcionira mnogo toga u Hrvatskoj. Hoćete od gospodarenja otpadom, hoćete od zdravstva nadalje. Kako možemo govoriti o slobodnom tržištu, recimo u sferi zdravstva, ako recimo javno zdravstvo iz HZZO-a plaća točno određenim privatnicima za pretrage i tako već desetak godina ili 14 godina i iz proračuna im isipava milijarde kuna, jel? A onda mi govorimo o tome da su to akteri na slobodnom tržištu. To nisu akteri na slobodnom tržištu, to su poduzetnici bliski HDZ-u koji izvlače iz zajedničkih resursa i onda stvore takvu koncentraciju moći da im nakon toga više nitko ništa ne može, a svi oni koji bi se zaista uključili u utakmicu na slobodnom tržištu, to ne mogu jer će se ugušiti jer zraka zapravo za nikog drugog nema. Mm-hmm. Idemo na jednu drugu temu. Evo, kaže Grmoja, očekuje istrage, očekuje i zatvor i slično. Jedno su očekivanja, drugo je stvarnost. U Hrvatskoj pogotovo. Da, u stvarnosti bi dakle sad državno odvjetništvo trebalo se time baviti ili USKOK. A mi smo upravo u procesu izbora novog glavnog državnog odvjetnika. Dosta se nagađa ovih dana tko bi to mogao biti konačan izbor. Kako gledate na priopćenje predsjednika Milanovića koji je poslao oko izbora glavnog državnog odvjetnika? Pa mislim da je predsjednik Milanović upozorio i pokušao upozoriti na ono što nam se izgleda na neki način možda i sprema, a to je činjenica da se pred sam kraj mandata ove vlade ide u izbor novog državnog odvjetnika, da je predsjednik vlade već najavio da misli direktno kršiti zakon kod izbora novog državnog odvjetnika, jer je zakon tu sasvim jasan i kaže da Hrvatski parlament, Sabor, mora dati svoje mišljenje o svim kandidatima koji su poslali formalno adekvatne prijave, a on je najavio da on neće poštovati proceduru na taj način. A iz onih prijavljenih je jasno da zapravo, kako sada stvari stoje, recimo da je favorit čovjek koji zaista po nijednom ključu to ne bi smio biti, a
prije svega, dakle, možemo se sada sjetiti da je to čovjek koji je bježao policiji ili koji se družio, i čiji prijatelji su bjegunci koji su otišli. Govorite o sucu Turudiću. Govorim naravno o Turudiću, ali i mimo toga govorimo... Zašto je on sporan? Pa sporan je za početak jer je on otvoreno HDZ-ov dečko, kako mislim da je sam sebe jednom definirao. I sad mi kažemo da će glavno državno odvjetništvo voditi HDZ-ov dečko kojem bi glavni zadatak trebao biti da ganja HDZ-ovce. Jer, složit ćemo se, disproporcionalno puno kaznenih dijela čine baš HDZ-ovci, osobito u sferi korupcije. Ja? I sada bi jedan takav trebao njih ganjati. Pa dakle, to je... Ali on može reći u svoju obranu da je on osudio Ivu Sanadera. Mislim, svi znamo kako je išao i taj slučaj na koncu konca. Ponavljam, dakle, to je potpuno neadekvatno i to je potpuno jasno da premijer, nakon što je njegova vladajuća većina po njegovom nalogu izglasavala povjerenje državnoj odvjetnici koja je dokazano lagala tijelu koje je nadležno, dakle, dokazano lagala nekoliko puta u parlamentu, da je ovo još jedan korak dalje u zarobljavanju te institucije, i to je kao, rekli bih, kao da se građanima smije u lice na neki način i kaže evo, biti će točno onako kako HDZ-u odgovara, a to kako HDZ-u odgovara znači da ne odgovara niti jednom pristojnom građaninu ove zemlje. Činjenica je da je zakon takav da vladajuća većina bira glavnog državnog odvjetnika. Je li tu trebalo ići možda na neke dogovore, da to bude dvotrećinska većina, da ima dogovora s oporbom? Mislim, ako mi živimo u državi u kojoj je povjerenje u pravosuđe na najnižim mogućim granama, što pokazuju sva istraživanja javnog mijenja, onda bi odgovorna vlada, svaka, desna, lijeva, centralna, kakva god, trebala raditi na tome, ako je demokratska i ako vjeruje u demokraciju, da to povjerenje u pravosuđe vrati. Prvi korak bi bio da se postigne kakav takav konsenzus oko toga ko je, recimo, glavni državni odvjetnik. I Plenkovića i HDZ ništa nije priječilo. To što zakon kaže da je potrebna samo obična vladajuća većina, njih nije priječila da u dobroj demokratskoj praksi obave razgovore sa oporbom i da probaju naći kandidata oko kojeg bi se ipak složila neka šira većina. A što ćete poduzeti ako premijer napravi ovako kako je najavio, da predloži Saboru samo jednog kandidata, a ne da, kao što bi trebalo, sva četvorica idu na odbor? Tražit ćemo, naravno, Ustavni sud da propita ustavnost toga, jer to je direktno, to je zaista direktno kršenje zakona. Mislim, imate članak koji kaže, članak zakona o državnom odvjetništvu koji kaže da kandidati moraju biti na odboru za pravosuđe, dakle, na koji svi zastupnici mogu doći i mogu pitati što žele i vidjeti kakve programe kandidati nude, i oni nakon toga daju mišljenje. Ako on to preskoči, to je direktno kršenje zakona. Ja bih rekla da je to zaista još jedna glasna i nimalo u celofan umotana poruka premijera Plenkovića da je zarobio institucije. I on se od toga više ne skriva, nego otvoreno kaže da, ja držim šapu na tim institucijama. A znamo koliko je opasno ako se drži šapa na institucijama kao što je DORH. Ali tim institucijama daje veće plaće u ovoj godini, međutim i tu su se stvorili problemi. Sindikati su, blago rečeno, ostali iznenađeni prijedlogom koeficijenata i vide tu velike razlike pa i nepravilnosti. Kako to komentirate? Imaju li uopće vremena išta tu promijeniti s obzirom da već u travnju bi trebale biti isplaćene takve nove plaće? Da, i s tim da im je to naravno izrazito važno radi toga što dolaze izbori. Pa evo, ono što možemo zaključiti nakon svega, i upozoravali smo naravno na to kad se donosio zakon, da nema tu nikakve povijesne reforme zakona o plaćama. Jedino povijesno je da sada sindikati idu u kolektivne pregovore, a da zapravo uopće ne poznaju sustav plaća. Evo, to je, recimo, povijesna situacija, tu se možemo složiti. Činjenica je da ono što su oni s tim radili je da su donekle hvatali ono inflaciju i hvatali rast plaća u privredi, ali ja bih rekla samo donekle, jer vidjet ćemo koliko će ove godine, kako će biti i s inflacijom i s plaćama u privredi. A Malenica je najavio rast plaća od 10-11%, sad vidimo da je nekima raslo tek toliko, da je nekima raslo i 30%. Nejasno je po kojim ključevima, na to smo upozoravali, jer kad se donosio zakon, bilo je jasno da nakon njega tek slijedi ono desetak pravilnika koji će zapravo
urediti cijelu stvar, od koeficijenata do tipa kako će se nagrađivati, kako će biti radna mjesta. Tako da od te priče jednaka plaća za jednak rad, za sada nažalost to ne vidimo. Vidimo jedino da nam ponovno prijeti štrajk radnika u pravosuđu koji su štrajkali ove godine, koji su imali najdulji štrajk, od kojeg se zapravo sustav još nije oporavio u smislu zaostataka i toga što se dogodilo i koji su opet izigrani, čija se zapravo ona obećanja koja su im se tada dala da bi prestali štrajkati, nažalost, očigledno nisu ispunjena. Ali još uvijek je sve, rekla bih, u popriličnom mraku, jer sindikati su saznali samo za svoj sektor. Dakle, mi i dalje tek ćemo vidjeti na šta će to izaći. Kad očekujete izbore? Pa to će naravno ovisiti kada premijer zaključi da će eventualno, kada će njemu najbolje odgovarati, ali rekla bih da ovo da nitko ne zna kada su izbori u izbornoj godini i to koja ima svoj rok i to do 9. mjeseca, da govori o nekoj nesigurnosti HDZ-a. Dobro, nekako su suzili taj prostor i Plenković i Jandroković od travnja do rujna. Je, baš su kao Nostradamus rekli, neće biti ni u prvom ni u zadnjem tromjesecu, u zadnjem ni ne može, prelaze rok. Da, od travnja do rujna, ja se samo bojim, zaista mislim da bi to bilo jako, jako loše, da će oni upravo radi toga što su nesigurni, što im trenutni njihovi mandati i postoci nisu dovoljni za većinu, a pitanje je da li su im dovoljni i oni da idu sa Domovinskim pokretom koji je njihov možda jedini potencijalni koalicijski partner u ovom času sa velikim političkim implikacijama i to je HDZ-u jasno, da će iz tog razloga izbjegavati izbore do zapravo ljeta, dubokog ljeta, upravo zato da bi ih spasila niska izlaznost. I to je ono što je pogubno za demokraciju, a mislim da bi se oni mogli, odnosno da se, evo da tako kažem, neće libiti uhvatiti i tog trika ako Dobro, će ih to držati na vlasti. Dobro, prošli izbori 2020. bili su u srpnju, tako da prošli izbori mogli bi su reći imali da bi to bio redovan rok. Jeste, ali prošli, sjetimo se samo da su prošli izbori bili u izvanrednim okolnostima. Da. Dakle, bili smo usred prve godine pandemije i srpanj je tada bio mjesec u kojem je zaista pala. Dakle, kao što znamo, bio je prvi val koji je trajao negdje do svibnja, početka lipnja i drugi val koji je počeo već na jesen. I u tom smislu, srpanj kao mjesec u kojem se moglo biti puno vani, u kojem se virus slabije širio, je bio logičan izbor. Ali mi sada nismo u pandemiji. Ove godine, ako će se izbori odvijati u takvom periodu, ljudi idu na godišnje odmore, to je potpuno normalno. Ne može se normalno raditi kampanja, ne mogu se normalno predstavljati programi i znamo kome, ponavljam, to zaista ide na korist. Samo isključivo HDZ-u. Već se iskristalizirala jedna očita tema kampanje, pogotovo evo koju Domovinski pokret forsira, to je odnos prema ilegalnim migrantima. Pa sad, ja bih rekla migrantima općenito. Migrantima općenito, da. Ali zadržimo se sad na ovom zadnjem slučaju prometne nesreće nakon koje je Ivan Penava rekao da ako treba i pucajte na migrante. Kako komentirate uopće takvu izjavu? Ta je izjava duboko uznemirujuća. I na tragu je izjava koje su dolazile od drugih stranaka desnice, prije svega Mosta, koji su također pozivali na seoske straže i također u određenim emisijama zapravo dosta jasno rekli da bi trebalo ići i oružjem na ljude koji dolaze na naše granice. Ja bih rekla ovako, imamo dvije stvari. Jedna je to da hrvatskoj strani radnici trebaju. Nas je HDZ demografski opustošio. Mi smo samo od kad je Plenković premijer izgubili 200 i nešto tisuća ljudi u plodnoj dobi, dakle onih koji bi zapravo stvarali iduće generacije. I to isto treba uzeti u obzir. Dakle, hrvatsko gospodarstvo bez stranih radnika ne može. Isto tako, mi moramo ljude koji dolaze u našu zemlju integrirati u društvo. To je nešto što, nažalost, ova vlada ne radi. Ova vlada njih koristi i pokušava zapravo eksploatirati kao resurs, ali bez ikakvog ulaganja u to da se oni u naše društvo integriraju. I to stvara potencijalno opasne situacije, prije svega u budućnosti. Dala bi za primjer da je grad Zagreb, prvi u Hrvatskoj, evo u ovom proračunu osigurao 150 tisuća eura da bi strani radnici u Hrvatskoj, odnosno azilanti i migranti, učili hrvatski jezik. Što je najbolji način, složit ćemo se, da se integriraju
integriraju u društvo. To je jedan par rukava. Dakle, drugi par rukava je da će migracije također se odvijati. Pa mi vidimo kakve su svjetske krize, mi vidimo ratove, vidimo klimatske promjene i na koncu konca mi vidimo na koji način žive ljudi u siromašnim dijelovima svijeta, a kako bismo i mi dijelom živjeli ovako dobro i kupili majicu za 5 eura ili 10 eura za koju oni rade mjesec dana za 100 dolara plaće. I ako imamo takav protok roba, očekivano je, i ako imamo takve krize, očekivano je da imamo i protok ljudi. I ja mislim da se to ne da zaustaviti pa ni žicama, niti puškama. Jasno, ali dobro, ovdje trebamo razlikovati ove koji ilegalno pokušavaju prijeći granicu i legalne strane radnike koji su tu s radnim dozvolama. Točno, ali isto tako treba dakle, reći... To su dvije različite kategorije. Ali na Europskoj uniji je, a onda naravno i na Hrvatskoj koja je dio toga, da osigura sigurne putove ulaska. Jedan od sigurnih puteva je preko radnih dozvola, drugi je preko sustava azila. Sada Europska unija sklapa pakt prema kojem sustav azila gotovo da neće postojati, odnosno jako malo ljudi će moći tražiti azil. MOST upravo na to upozorava, kaže jučer Nino Raspudić da će zbog tog novog pakta o sustavu azila Hrvatska postati hotspot jer će, ne znam, Poljska ili Nizozemska radije platiti 20.000 eura po migrantu nego ga primiti, da će onda on se vratiti u Hrvatsku. Je li to tako? Mislim da je problem u tome da ako zatvorite sigurne puteve, da je neminovno, da će jedan dio ljudi će biti demotivirani, neće niti krenuti onda od migranata na put, recimo. Ali jedan dio hoće, bez obzira, zato što su situacije i okolnosti u njihovim zemljama preteške i oni će riskirati, kako i sada riskiraju i živote i tako dalje. I šta ćemo onda ako ljudi ulaze prvo, to je neprihvatljivo po ključu i njihove sigurnosti. Dakle, ako su oni u zemlji, a da su ušli, da nisu niti registrirani, oni nemaju pravo na nikakvu zaštitu, niti zdravstvo, niti zaštitu od nasilja. Može im se bilo šta dogoditi, nitko ne zna tko su oni, šta je bilo i tako dalje. Dakle, to je nešto što se apsolutno ne smije događati. Sigurni putevi moraju postojati. Ljudi koji dolaze u Hrvatsku raditi moraju biti integrirani i upoznati sa svojim pravima. To je dobro i za hrvatske građane, da ne ruše uvjete rada i tako dalje. Pa najavljuje se zakon o stranim radnicima. Što bi on trebao regulirati drukčije u odnosu na sada? Prije svega mislim da je ono što je važno za reći je da oni moraju znati koja su njihova prava i da moraju imati prava kakva imaju naši radnici, kako se ne bi srozavala cijena i kvaliteta rada koja se nudi. Dakle, jer to je zaista loše. Ako se tu spušta cijena rada, onda će naši također radnici sve više odlaziti u zemlje koje će im ponuditi više, a ovdje će cijena dalje padati i dolaziti će, imat ćemo sve veći sve više će zapravo ljudi, mi ćemo ih morati uvesti sve više jer neće imati tko da to odradi. Ja mislim dakle da je ključna stvar, dakle migracije su jednim dijelom u potpunosti nezaustavljive, to je činjenično, žice i puške su rješenje samo onih koji nikakva druga rješenja ne nude. Pogledajte šta su te stranke koje zovu na puške na granicama ponudile za razvoj i viziju hrvatskog društva. U ekonomiji, u zdravstvu, u obrazovanju, ništa. I upravo zato što nemaju ništa za ponuditi u budućnosti, oni manipuliraju strahom. Ne smijemo se dati strahu, moramo razmišljati konstruktivno, moramo naravno tražiti da svi ljudi koji su na našem teritoriju budu registrirani, da znamo tko je tu, da su oni zaštićeni i da smo mi zaštićeni, ali o puškama i žičanim ogradama mislim da u ovom stoljeću ne bismo trebali razgovarati. I u nastavku emisije ćemo u istoj temi dolazi nam Stanko Perica iz Isusovačke službe za izbjeglice. Vama, gospođo Kekin, hvala. Hvala vama.